sa ciljem koji smo si postavili, a to je do 2030. godine sva djeca u Republici Hrvatskoj imaju garantirano mjesto u dječjim vrtićima, čime bismo onda dostigli standard kojem teži Europska unija, a to je obuhvat djece od 96%. U ovom trenutku taj obuhvat još uvijek nije postignut Europska unija, ali mi ćemo sa njezim zadnjim ciljevima biti u takvom obuhvatu 2030. godine. Dakle, ova ulaganja koja su krenula, u stvari kad govorimo o dječjim vrtićima, 2016. godine, predstavljaju, ovo su generalni uvjeti o prihvatljivosti poziva, dakle, javljaju se osnivači, koji su osnivači bilo dječjih vrtića, bilo osnovnih i srednjih škola i prihvatljivost za ono što treba sadržavati prijava na ovakove projekte, uključuje sve izradu tehničkih, nacrtnih, projektnih zadataka, jednako tako pokriveni su i svi radovi koji se odnose na građevinske ili uređenja vrtića, onda obrtnički radovi i tako dalje, jednako tako kao opremanje i vidljivost. Ovi uvjeti su u principu standardni kao i do sada za sve. Ali ajde, možemo krenuti od početka, ajmo sa predškolskim ustanovama. I u ovom trećem pozivu, do sada smo imali dva poziva, na raspolaganju je 40 miliona eura koji stoje na raspolaganju za treću fazu dogradnje i izgradnje novih vrtičkih kapaciteta. Sa ovih 45 miliona eura trebalo bi biti osigurano dodatnih dakle 3.500 mjesta u dječjim vrtićima i sad kad upravo uzmemo u obzir sve ono što je bilo ranije objavljivano, naša cilja je 96% obuhvata u vrtiću. U 2024. godini osigurali smo i dodatna sredstva za fiskalno poravnanje dječjih vrtića, jer svjesni činjenice da u pojedinim područjima, pogotovo kad se izrade novi kapaciteti u manjim mjestima, trebalo je pri pomoći lokalnoj zajednici da ti vrtići ostanu fiskalno održivi i to je jedna od mjera gdje ulažemo direktno potporu u rad vrtića iz državnog proračuna. Samo smjer razvoja ranog i predškolskog odgoja kojim se rukovodila Vlada kada je donosila i kreirala ovu politiku, ima je prvo dostupnost, što rješavamo izgradnju izvan velikih centara, dakle ravnomjerni razvoj po cijelom području Republike Hrvatske. Konačno te ravnomjerni razvoj u Vlada zastupa od samih svojih početaka. Priuštivost da svaka obitelj, svatko može se priuštiti da dijete bude u dječjem vrtiću, ali jednako tako i ujednačavanje kvalitete i održivost dječjih vrtića, o čemu sam rekao malo prije, nekoliko dječjih kroz naš program, odnosno usvojen način sufinanciranja kroz fiskalno poravnanje dječjih vrtića. Demografija je prioritet na prioritetima. To pokazuje današnje predstavljanje natječaja koji će izravno pomoći iskoraku, revitalizaciji i razvoju ne samo gradova i općina koji su postigli zavidan stupanj razvoja, već i ruralnih krajeva Republike Hrvatske za koje Vlada
i sva resorna ministarstva žele napraviti ono što je najbolje. Strategija demografske revitalizacije i akcijski operativni planovi biti će slijedi nastavak mjera koje će i naše ministarstvo u vremenu koje dolazi, a sve u međuresornoj suradnji uz potporu normalno cijele Vlade, premijera, nastojati pretvoriti u demografske iskorake. Ove mjere sigurno su i dobar signal za naše potencijalne, daj Bože, useljenike i povratnike koji žele svoju budućnost, svoje djece, svih generacija provoditi, živjeti, pa i umrijeti ondje gdje su im korijeni. Ulaganje iz europskih fondova, sve ovo što smo danas čuli od kolege Fuchsa, dakle sve ove investicije, tri su linije ulaganja, se financiraju dakle, iz europskih fondova, iz dva izvora, iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti i iz programa konkurentnosti i kohezije. Ono što bih volio naglasiti jest činjenica da u prethodnoj perspektivi, financijskoj perspektivi, dakle 14-20, nisu bila moguća infrastrukturna ulaganja u području osnovnog školstva i predškolskog obrazovanja i da mi do sada nismo imali takvu mogućnost ulaganja iz europskih fondova, jer naprosto takve mogućnosti nisu bile ispregovarane u razdoblju 14-20. Dok u novoj perspektivi kohezijske politike, a vidjeli smo putem nacionalnog plana oporavka i otpornosti, uspješno smo pregovarali i mogućnost ulaganja u izgradnju i opremanje predškolskih ustanova i to je jednu veliku cjelovitu reformu koja se sada provodi, dok iz kohezije dakle, imamo mogućnost ulaganja i u predškolske ustanove i u cjelodnevne škole na područjima potpomognutih brdsko-planinskih područja. Hvala vam lijepa, dobar dan svima, sve vas lijepo pozdravljam. Zahvaljujem ministru Fuchsu, cijelom njegovom timu na pripremi ovih poziva. Pozdravljam ministra Šipića i ministra Erlića i nakon ovako sveobuhvatne prezentacije njihovih izlaganja zamolio bih samo naše mlade suradnike da u ovih nekoliko riječi prikažemo ova četiri slajda, da shvatimo kontekst dosadašnjih ulaganja i da dobro pozicioniramo ovaj cilj, strateški prioritet u okviru nacionalne razvojne strategije, a to su ulaganje obrazovanja, u ostala tri prioriteta. Dakle, već dulje vremena govorimo hrvatskim građanima, hrvatskoj javnosti, da su glavne četiri piste za razvoj Hrvatske u sljedećih nekoliko godina demografska revitalizacija, zato smo osnovali Ministarstvo demografije i useljeništva sada u novoj vladi. To između ostalog, nakon naših napora da demografija postane dio portfelja europskih povjerenika, to je radila potpredsjednica komisije gospođa Šuica zadnjih 5 godina, po prvi put u povijesti u smislu portfelja nekoga povjerenika u okviru Europske komisije. Sada oni daju preporuku da sve vlade na nacionalnoj razini osnuju Ministarstvo demografije. Mi smo oni koji su taj potez napravili među prvima, napravila je i Grčka nedavno. A drugi prioritet je digitalna transformacija. Zato smo sada spojili Središnji državni ured za digitalno društvo sa Ministarstvom pravosuđa, uprave i digitalne transformacije, jer je to logičan trend i nastavak tehnološkog napretka, evolucije 4. i 5. industrijske revolucije i onoga što su u biti radna mjesta budućnosti i šalju nam poruku adaptabilnosti Hrvatske kao sustava državnog, kao sustava gospodarskog, kao sustava tehnološkog, kao sustava društvenog, inače nećemo biti u stanju loviti korak sa onima koji u informacijsko-komunikacijski tehnološki sektor i najnaprednije tehnologije ulažu više. Prema tome, to je nužnost naše tranzicije kada je riječ o dekarbonizaciji. I onda dolazimo na ovaj temelj gdje ne moramo novo ministarstvo osnivati, jer je Ministarstvo znanosti i obrazovanja tu. Obrazovanje je i javno dobro i preduvjet svakog napretka, bilo kojeg društva, bilo kojeg naroda, i zato ovo ulaganje u kojem smo mi sada predstavlja najveće ulaganje ikad, naravno, u suvremenoj Hrvatskoj, ja bih rekao i desetljećima iza. Ukupno je pokrenut u naša dva mandata i sada u trećem investicijski ciklus od 2,7 milijardi eura.
2,7 milijardi eura od vrtića pa do fakulteta ili znanstvenih instituta. Politički cilj je da 2030. svako hrvatsko dijete živjelo u najmanjem selu ili živjelo u gradu Zagrebu ima zajamčeno mjesto u dječjem vrtiću. I to ćemo sigurno ostvariti sa ovakvim investicijama. Drugi politički cilj je 2027. godine osigurati jednosmjensku nastavu. Jednosmjenska nastava koja će dijelom biti cjelodnevna, s obzirom na pilot projekt koji se odvija već zadnjih godinu dana, jer je koncept zapadnog obrazovanja, mislim na zapadnu Europu, u potpunosti je iščezao koncept turnusa, toga u zapadnim zemljama više nema, niko ne ide više u turnus ujutro i popodne, nego djeca dođu ujutro u školu i borave tamo sa svojim učiteljima i sa nizom dodatnih aktivnosti, prvo na sigurno, jer to je isto pitanje zapadnog svijeta, jer su djeca recimo od 8 do 5 u školama nisu, i drugo, da imaju vremena i raditi svoje zadaće, i stjecati dodatna znanja. U konačnici mi želimo i naše mlade koji će govoriti u budućnosti dva strana jezika, da to bude sasvim normalan standard, jer bez toga neće moći se snalaziti na vrlo zahtjevnim, konkurentnim, drugim mogućnostima i sposobnostima ostalih na tržištima rada, bila ona domaća, europska ili globalna.